Sastavni dio novih pregovora bilo je upoznavanje sindikata javnih službi sa namjerom vlade, donošenje zakona o plaćama koji treba biti na dnevnom redu vlade i Hrvatskog sabora već sljedeći mjesec, a onda samim time i predstavljanje nacrta uredbe kako u državnoj, tako i u javnim službama, gdje smo pokušali, dakle, naše socijalne partnere upoznati sa fiskalnim učincima, dakle, i samom procjenom, dakle, troška tih uredbi u državnom proračunu, gdje bi se izdvajanje za plaće povećalo za dodatnih 850 milijuna eura ili preračunati u odnosu na naš broj službenika, dakle, povećanje plaće za gotovo 14%. Podsjećam, dakle, povećanje osnovice od 3% već za plaću za listopad, isplata u studenom, uvećana božićnica za gotovo 70 eura u prosincu. S prvim očekivani rast plaća na ime porezne reforme, potom donošenje uredbi i najvjerojatnije isplata već u veljači za plaće po novom zakonu, po novim uredbama i isplata uskrsnice u ožujku 2024. Ali kada uračunate sva ta povećanja i sa zakonom i sa uredbama, plus ovog 3%... Milijardu 62 milijuna eura. Koliko bi to posto bilo povećanje? Dakle, sad sam rekao, samo dakle, ono što bi išlo na zakon i uredbe, nakon ovog uvećanja osnovice za 3%, dakle, procjenjujemo da bi onda donošenjem uredbi i novih koeficijenata, dakle, dodatno još rasle plaće u prosjeku za 14%. Smatramo da je to jedan sveobuhvatan paket, kao što smo najavili. Što se tiče ovih svih, dakle, stvari koje su stvari pregovora, dakle, i božićnica i uskrsnica, to je nešto što mislim da smo iznimno približili naše stavove, a zahtjev sindikata je da pokušamo vidjeti postoje li još mjesta za dodatno povećanje postoje. Samo da